Ljudi, evo nas danas ponovno tu. Kako ponovo? Pa ponovno. Zašto ponovo? Zato. Evo nas opet. Evo nas opet, može i tako. Znači danas smo tu na sprovodu našeg aviona kojeg ste vidjeli u prošloj epizodi kojeg ste vidjeli raskomadalog. Nema Čekića jer smo ga jučer rasturili. Avion. Ma Čekić smo rasturili. Evo, to je taj avion, to su komadi aviona. Mi ćemo sada odraditi taj sprovod i tako da... I sretno. Sretno avion, sretna sućud.